Ćemo vidjeti. Evo, samo prije nego što počnem, ako biste mogli uključiti kamere radi fotografija. Hvala. Evo i još minuticu. Zašto nisam kameru? Jer sam mogla primjer donijeti. Evo, s obzirom da nam je prošla akademska četvrt, predlažem da krenemo. Evo sekunda, još nam se netko uključuje. Pa evo, dobro nam došli na predstavljanje smjernica za kvalitetnu participaciju djece u javnim politikama i odlučivanjima. Moje ime je Antonija Katić, članica sam društva Naša djeca Opatija i danas ću biti ovdje s vama u ulozi moderatora. Drago mi je što godinu koju obilježavamo 20 godina rada i djelovanja Dječjeg gradskog vijeća grada Opatije, u županiji koja s ponosom nosi titulu Županije prijatelja djece, započinjemo predstavljanjem smjernica za kvalitetnu participaciju djece u javnim politikama i odlučivanjima Savjetodavnog odbora za dječju participaciju Ureda UNICEF-a Hrvatske, odbora koji je počeo s djelovanjem 2018. godine. Dozvolite mi da na samom početku pozdravim i naše goste. S nama je danas i naš župan, gospodin Zlatko Komadina. Istok Celin, vijećnik 12. saziva Dječjeg gradskog vijeća grada Opatije. Jan Galić, član mladih Savjetodavnog odbora za dječju participaciju Ureda UNICEF-a za Hrvatsku. Gospođa Sanja Škorić, tajnica društva Naša djeca Opatija. Profesorice doktorice znanosti Ivana Borić i Arijana Mataga-Tintor, članice Savjetodavnog odbora za dječju participaciju Ureda UNICEF-a za Hrvatsku. S nama su danas predstavnici osnovnih škola, dječjih domova, fakulteta, udruga i organizacija koje rade s djecom i za djecu, te predstavnici gradovi i općina kao najvažniji predstavnici donositelja odluka na lokalnoj razini. Na samom početku pozvala bih gospodina župana da nam se obrati s nekoliko riječi. Pa evo, izvolite. Dobar dan svima, pozdrav organizatoru i svim učesnicima ove konferencije. Ono što ste i sama u uvodu rekla, mi smo jedna od rijetkih županija, a bili smo zapravo prvi u Hrvatskoj koji smo donijeli odluku još 2016. čini mi se da pristupimo projektu Županija prijatelj djece, a onda smo u 2017. na svečanoj sjednici u Saboru dobili i službenu tu titulu. Naime, uvjete da bi županija postala prijatelj djece je da većina gradova i općina s područja županije dobije taj status. I nakon što je to učinjeno,
postali smo prva županija u Hrvatskoj evo, sa tim statusom i mislim da smo svi jako ponosni na to. A posebno nam je drago da imamo jednu našu mikroregiju, a to je naš Gorski Kotar, gdje su svi gradovi i općine dobile status gradova i općina prijatelja djece, što je dosta rijetko, rekao bih, u Hrvatskoj. I ono što je važno, mi smo dosta i programski i projektno pratili aktivnosti za djecu. Ne znam koliko je poznato, otvorili smo i sufinancirali niz logopedskih punktova, centara za mlade od Rijeke do Lovrana, Lokve, Fužine, ne znam da li još koji, možda sam koji zaboravio. A s druge strane, kao županija, po našim ovlastima i nadležnostima smo prisutni vezano za djelatnosti u zdravstvu, pogotovo preventivu i djelatnosti u školstvu, znači razne obrazovne programe. Poznati smo po tome naše škole da rade izrazito na standardima i puno naše djece učestvuje u raznim sustavima od natjecanja do raznih svojih drugih aktivnosti i radova. A isto tako svjedoci ste da smo gradili i gradimo niz škola, sportskih dvorana, znači drugim riječima mjesta gdje je za obrazovanje, ali i za razonodu i zabavu naših mladih, da bavljenje sportom. Puno smo ulagali u sportske objekte, svjedoci ste ulaganja na platku koji koriste jako puno roditelji sa djecom. Tako da što god je nama u programu ili u što se predloži vezano za djecu, to nailazi na razumijevanje u našim upravnim odjelima, pa i mene osobno, tako da nisu to, kažem, prevelika sredstva, ali međutim kad se gleda cijeli spektar aktivnosti, onda su to ozbiljna ulaganja u infrastrukturu, pa rekao bih i dječju, kao što rekao, u školstvu, zdravstvu, socijalnoj politici i tako dalje. Tu imate saveznika u našem upravnom odjelu za socijalne politike i mlade, u kolegici Marač, ne znam da li ona prisutna na ovom Zoomu. Ako je, onda će se dalje nastaviti, uključiti u ime županije. Ja vam želim naravno uspješan rad i pozdravljam i društvo Naša djeca iz Opatije, koja je jedna od rijetkih, ako ne jedina, ima i dječjeg gradonačelnika, ili se čini, ili je točno. Tako da, evo, i svih vas koji ste u mreži ovih aktivnosti vezano za naše klince, jer uostalom sve što radimo i radimo na dobrobit djece, jer oni su oni koji će nastaviti tamo gdje smo mi stali. Hvala vam puno i odoh ja na moj kolegi. Puno vam hvala što ste bili danas s nama i na lijepim riječima. A sada nastavimo dalje. Kako predstavljati smjernice za kvalitetnu participaciju djece u javnim politikama i odlučivanjima, a bez sudjelovanja djece? Pa to i baš ne bi bilo u redu. Zato su s nama danas Istok Celin, vijećnik Dječjeg gradskog vijeća grada Opatije, i Jan Galić, član mladih savjetodavnog odbora za dječju participaciju Ureda UNICEF-a za Hrvatsku. Oni će vam ukratko reći kako to djeca sudjeluju u donošenju odluka u gradu Opatiji, ali i na europskom nivou. Istok i Jan, evo izvolite. Dobar dan svima. Dječje gradsko vijeće grada Opatije aktivnosti djece koja omogućava djeci i mladima ostvarivanje jednog od njihovih prava. Pravo na izražavanje mišljenja o stvarima koje se na njih odnose. Cilj Dječjeg gradskog vijeća je stvarno aktivno uključivanje djece i mladih u život i upravljanje gradom. Dječje gradsko vijeće čine po 2 predstavnika svakog razreda odjela od 4. do 7. razreda osnovne škole Rikard Katalinić Opatija, 2 predstavnika djece s područja Oprić, Dobreče i Ika koji pohađaju osnovnu školu u Lovranu. DGV je vrlo slično odraslom gradskom vijeću. Na sjednicama razgovaramo o temama od interesa za djecu i mlade i predlažemo gradskoj vlasti aktivnosti ili programe koje bi trebalo ostvariti kako bi život djece u Opatiji bio kvalitetniji i ljepši. Naše Dječje gradsko vijeće osnovano je zaključkom Gradskog vijeća grada Opatije o prihvaćanju projekta Dječje gradsko vijeće na sjednici održanoj u ožujku 2001. godine. Od tada do danas Dječje gradsko vijeće grada Opatije neprestano djeluje već 20 godina. U mandatu je 12. saziv DGV Opatija. Kroz projekt Dječje gradskog vijeća grada Opatije prošlo je 281 dijete i provedeno je 33 projekta što su ih djeca vijećnici osmislili. Rad našeg Dječjeg gradskog vijeća prepoznat je i izvan granica Hrvatske na međunarodnoj razini. Mi vijećnici Dječjeg gradskog vijeća grada Opatije
od 2010. godine ambasadori smo svoje zemlje, županije i svog grada na brojnim konferencijama, susretima, okruglim stolovima diljem Europe. Sudjelovali smo i sudjelujemo ravnopravno s odraslima u donošenju javnih politika za djecu kroz svoj rad u Eurochild organizaciji od pokroviteljstva Europske komisije. Zahvaljujući našem zalaganju i zalaganju naših mentora, naš grad Opatija je prepoznat kao pionir i vizionar iz područja dječjih prava i dječje participacije. Grad Opatija i Dječje gradsko vijeće služe mnogima kao primjer kvalitetne suradnje nas djece i odraslih. O tome svjedoči i izvješće Europske komisije gdje je grad Opatija jedini grad iz Hrvatske uvršten u izvješće koje se odnosi na evaluaciju zakona, politiku i dječje sudjelovanja u Europskoj uniji. Mi vijećnici DGV Opatije dajemo prijedloge za veliki gradski proračun na svojim sjednicama. Po usvajanju gradskog proračuna nas vijećnike odrasli informiraju što je od naših prijedloga uvaženo, što nije i zašto nije. Osim toga imamo i svoj mali gradski proračun u iznosu od 12.000 kuna za koji raspisujemo natječaj i glasovanjem na sjednicama odabiramo projekt ili projekte za koje ćemo dati novac. Vijećnici Dječjeg gradskog vijeća grada Opatije aktivni su u mreži mladih savjetnika Ureda pravobraniteljice za djecu, Vijeću za djecu, što je savjetodavno tijelo Vlade Republike Hrvatske već u 3 mandata, savjetodavnom odboru za dječju participaciju Ureda UNICEF-a Hrvatske, Nacionalnom forumu dječjih vijeća Eurochild organizacije Hrvatske, NEFA Hrvatske, Dječjem vijeću Eurochild organizacije. U ime djece Europe predstavljali smo rezultate istraživanja provedenih u državama članicama Europske unije na 12. i 13. forumu za dječja prava u Briselu u Europskom parlamentu. To smo rad predstavili kako u Europskom parlamentu, tako i na nekim međunarodnim konferencijama u Rumunjskoj, Cipru, Opatiji. Glas nas djece, glas i budućnosti. Hvala vam. Evo, sad ću ja nešto reći. Dobar dan, moje ime je Jan Galić, učenik sam 2. razreda Prve riječke Hrvatske gimnazije, član sam društva Naša djeca Opatija i formaž dječjeg foruma od 4. razreda osnovne škole koji sam pohađao u Lovranu. U promicanju i zagovaranju dječjih prava bio sam jako aktivan. Sudjelovao sam na susretima dječjih foruma Hrvatske, sjednicama sa saborskim zastupnicima u Hrvatskom saboru, a kao član 1. saziva Dječjeg vijeća Eurochild organizacije na nekoliko sastanaka u Europskom parlamentu s europarlamentarcima iz Hrvatske, ali i iz ostalih država Europe. Sudjelovao sam u izradi strategije Eurochild organizacije o dječjem sudjelovanju, izradi nove strategije za dječja prava Europske unije, koja bi se upravo ovih dana trebala biti predstavljena u Europskoj komisiji. Također sam sudjelovao u istraživanju kakvu Europu djeca žele. Član sam savjetodavnog odbora za dječju participaciju Ureda UNICEF-a Hrvatske i sa svojim vršnjacima u odboru dao sam svoj prilog u izradi smjernica koje će vam danas predstaviti profesorice Ivana i Arijana. Biti dio ove priče za mene je veliko iskustvo. Moje sudjelovanje u aktivnostima DND-a obogatilo me za cijeli život. Moja poruka vama odraslima je da nađete vremena za nas djecu, da nas saslušate i uvažite i da nam pomognete u ostvarivanju naših projekata. Političarima bih poručio da ih suradnja s nama djecom i mladima čini većim političarima i da bi to uvijek trebali imati na umu. Hvala. Puno hvala, Jan i Istok. Sada bih pozvala gospođu Škorić da nam ona kao organizator ovog događanja kaže nekoliko riječi. Dobar dan svima i hvala vam što ste se odazvali i pokazali da vam je stalo do dječjih prava i do dječje participacije. Sudjelovanje djece i mladih, posebice sudjelovanje u lokalnim sredinama, ključno je pitanje društvenog razvoja 21. stoljeća. Danas više ne možemo i ne smijemo dvojiti hoćemo li djecu uključiti u donošenje odluka koje ih se tiču i želimo li djecu imati za svoje partnere. Djeca imaju pravo biti uključene u donošenju svih odluka koje se tiču njihovog rasta i razvoja. To im pravo garantira Konvencija o pravima djeteta. A na nama odraslima je da to prihvatimo, da im to omogućimo i osiguramo da se njihova prava poštuju.
Nadam se da će nas današnje predstavljanje smjernica za kvalitetnu participaciju djece u javnim politikama i odlučivanjima potaknuti na još veće aktivno promišljanje i razumijevanje dječjih prava, posebno prava djece na dječju participaciju. Smjernice su vrlo važan dokument kojim se želi pridonijeti razumijevanju i jačanju dječje participacije u javnim politikama i odlučivanjima. I za kraj moram naglasiti kako je uspjeh projekta Dječje gradsko vijeće grada Opatije rezultat zajedničke suradnje grada Opatije, osnovne škole Rikard Katalini Čeretov Opatija i društva Naša djeca Opatija. Još jednom veliko vam hvala svima na sudjelovanju. Nadam se da će biti korisno i ugodno. Puno vam hvala. Došlo je vrijeme da pozovemo i profesorice i naše drage suradnice, doktorice znanosti, gospođu Ivanu Borić i gospođu Arijana Mataga-Tintor, članice Savjetodavnog odbora za dječju participaciju Ureda UNICEF-a za Hrvatsku, da nam predstave smjernice. Izvolite. Hvala Antonija. Evo pozdrav svima u Primorsko-goranskoj županiji, burovito i danas, ali ovako i burovito po pitanju dječjih prava, jer uvijek se kod vas sve lijepo rodilo prvo, pa se onda proširilo po Hrvatskoj s jednim udahom svježeg zraka. Posebno mi je čast, hvala gospođi Škorić i DND Opatija što su nas pozvali i s veseljem ćemo vam predstaviti smjernice. Vjerujem da će se baš u vašoj županiji i vašim ustanovama, ono što bi se reklo, primiti bolje nego možda u ostatku Hrvatske. Ja sam inače Ivana Borić i socijalna sam pedagoginja, radim na Edukacijsko-rehabilitacijskom fakultetu u Zagrebu. Ja sam Arijana Mataga-Tintor, isto sam socijalna pedagoginja i radim u Gradskoj upravi grada Velike Gorice. Evo, pozdravljam vas sve sa velikim veseljem iz jako vjetrovite Velike Gorice. Ne znam da li to ima neke veze, ali stalno mi puca veza. Tako da sam, Jan, evo kad si pričao, čula sam političarima bih poručio i onda dalje nisam čula ono ključno, ali znam da ćeš ti to meni na nekom sastanku savjetodavnog odbora detaljno sve objasniti. Evo, od srca vas pozdravljam i još iz jednog razloga, a to je činjenica da sam za vašu županiju posebno vezana, jer sam evo prije nepune 3 godine bila članica povjerenstva koje je procjenjivalo zapravo vaš status i dodijelilo vam status županije prijateljice djece. Zato jako dobro znam koliko puno truda ulažete u različite programe za djecu i to ne samo u onom smislu koji se odnosi na poštivanje zakonskih odredbi, nego ste jako inovativni i kreativni i izlazite iz tih zakonskih okvira. Zato me ne čudi što ste pokazali interes i želju da se i ove smjernice ovim putem predstave vama, drage kolegice i kolege koji radite s djecom. Evo, Ivana i ja smo odlučile danas da ćemo, prije no što podijelimo samu knjižicu smjernice za kvalitetnu participaciju djece u javnim politikama i odlučivanju sa vama, prije toga ćemo pokušati odgovoriti na neka ključna pitanja koja se odnose na dječju participaciju. Pa onda bih za početak dala riječ ponovno Ivani i zamolila ju da odgovori na pitanje što zapravo dječja participacija jest. Ok, hvala Arijana. Evo, ja ću se tu malo nadovezati na Istoka. On je rekao da je dječji glas glas budućnosti. Ja ću tu uvesti jednu korekciju. Dječji glas je glas sadašnjosti i budućnosti, a isto tako vrijedi i za prošlost. Budući da dječja participacija kao načelo, konvencijsko načelo koje se očituje od članka 12. sve do članka 16. zapravo govori o tome da moramo o djeci razmišljati kao onome što jesu. Društvena grupa, dakle naši mladi sugrađani koji su mlađi od nas koji smo stariji, ali u svakom slučaju su jedna važna društvena grupa. Ne u budućnosti, nego i u sadašnjosti. Zato što ako gledate, djeca su jedina grupa koja će nadrasti svoj status. I mi smo svi bili djeca, možda se već malo manje toga sjećamo, ali nekad smo bili djeca, nadrasli smo taj status i postali smo odrasli. I zato djeci treba pristupati s posebnom pažnjom i u sadašnjosti, jer to su ovi odrasli u budućnosti. Tako da ja uvijek uvodim tu korekciju i kažem da djeca su puno važnije čak sada u sadašnjosti nego jednog dana kad budu odrasli pa se budu mogli drugačije samo zastupati. Dakle, mi nekadašnja djeca moramo sadašnjoj djeci kao društvenoj grupi omogućiti način da participiraju. Participacija zapravo podrazumijeva mnogo različitih stvari i neki je prevode kao sudjelovanje
pa onda govore o jednom širokom spektru sudjelovanja djece i ponajviše o tome govore kroz sudjelovanje u redovnim aktivnostima. Pa sad kad bi vi pitali u svakoj školi, u svakoj obitelji koliko djeca sudjeluju, ljudi bi rekli puno. Međutim, kada govorimo o participaciji kao konvencijskom načelu i članku, tada govorimo o tome da je dijete informirano, da je dijete konzultirano, da čujemo, uvažimo njegovo mišljenje, ne znači da ga ostvarimo, jer to je dakle mišljenje i prijedlog, nije želja, dakle ne moramo ga na taj način vrednovati, da damo djeci povratnu informaciju, da damo djeci jednako kao i svakoj društvenoj grupi mogućnost da inicira, predlaže i da sami vode neke stvari. Jer su oni zapravo u različitim dobima sa svojim različitim kompetencijama naravno i spremni i sposobni i dužni smo im mi kao nekadašnje djece, sadašnji odrasli zapravo to osigurati. Dakle, dječja participacija znači također i sudjelovanje u odlučivanju. I ne ono što ponekad odrasli se, ja bih rekla, vade na to, ne da djeca budu ključna u odlučivanju i da odlučuju čak i one stvari o kojima ne mogu, jer nemaju potrebnu zrelost odlučivati, nego da se oni uključe i da sudjeluju. I o tome naravno moramo brinuti mi odrasli, ali naravno i druga djeca kao njihovi vršnjaci, kako zapravo da to napravimo smisleno. Dakle, poanta dječje participacije je da ona bude smislena. Ne dekorativna, ne formalna, ne protiv svih sila, nego zapravo smislena i da djeca o tome dobe onda i dobru povratnu informaciju. Kako bi ona bila smislena, moramo uvijek razmisliti ima li ta dječja participacija neki utjecaj. Zamislite sad da ste dio neke društvene grupe koja ima tako mali mogućnost društvenog utjecaja kao što to imaju djeca. Dakle, moramo se truditi u toj njihovoj participaciji da im omogućimo što veći utjecaj na one stvari na koje mogu utjecati, a najviše zapravo to možemo već time što ih dobro slušamo, o tome što ih slušamo da onda mi djelujemo uz njihovu pomoć i da im prije svega damo povratnu informaciju. Puno ćete djece sresti, ja sam sigurna i u vašem radu, koja su negdje na nečemu sudjelovala, rekla svoje mišljenje, dala svoj prijedlog, inicijativu, ali nažalost mi odrasli nismo tome čak ni dali povratnu informaciju. Dakle, svi ti neki elementi su jako važni da bismo mogli govoriti o suštinskoj dječjoj participaciji. Evo ga, to je ono o čemu govorimo, međutim, vrlo često u našoj hrvatskoj javnosti imamo i to da sam pojam dječje participacije nije baš dovoljno prepoznat, pa smo se mi uvijek, Arijana i ja, pitale zašto je to tako. Ja ću pokušati odgovoriti na to pitanje. Zašto dječja participacija nije u društvu dovoljno prepoznata? Pa sad ovako, kad govorimo uopće o participativnoj demokraciji, moramo reći da je to oblik demokracije koji uključuje široko sudjelovanje, odnosno participaciju građana u donošenju odluka. Onda bi se možda morali zapitati jesmo li mi odrasli navikli na participaciju, je li društvo uopće prepoznalo participaciju kao vrijednost i kao praksu. Odgovor na pitanje zašto dječja participacija nije dovoljno prepoznata, zbog toga je zapravo višeslojan, višeznačan. Čini se da još uvijek postoji otpor odraslih prema mogućnostima uključivanja djece u odlučivanje o različitim pitanjima i da je negdje taj korijen u nerazumijevanju i neprihvaćanju stvarnih mogućnosti djece. S druge strane, čini se također da postoji još uvijek sumnja odraslih u dječje razumijevanje odgovornosti. Naime, odrasli nekako misle da djeca nisu u stanju donositi odluke i preuzimati odgovornost i onda se često susrećemo još uvijek sa onim stereotipima da djeca znaju koja su njihova prava, ali ne znaju koje su njihove obveze. S takvim stavovima odrasli nekako misle da bolje znaju kako je biti dijete, da bolje znaju kako je djeci, da djeca nisu dovoljno zrela za sudjelovanje u donošenju odluka i zato ih jednostavno ne treba niti uključivati jer bi mogla pogriješiti. Mi odrasli dakle bolje znamo kako je djeci i što djeci treba. Neki odrasli će reći da su djeca ovisna o odraslima i da su odrasli zapravo odgovorni za djecu, stoga ne treba djeci prepustiti sudjelovanje u donošenju odluka. I uz to često se može čuti da djeca nemaju politička prava. Prije svega tu se misli na pravo glasa i mnogi odrasli zapravo smatraju da su politička prava temelj za participaciju. Zanimljivo je da i kada pitate djecu, ona će vam isto tako često reći da
Dječja participacija nije možda jednako važna ili jednako prepoznata u svijetu odraslih kao i sva ostala prava i kažu vrlo često kada razgovarate s njima, vjerujem da ste se i vi s time susreli, da nailazimo na njihove komentare poput onog ajde vi recite odraslima, vi ste odrasli, vas će saslušati, vas će čuti, nas ne shvaćaju dovoljno ozbiljno i mi zapravo nemamo takav utjecaj na donošenje nekih odluka, odnosno utjecaj na određene promjene. Dakle, možda bi se zaključno moglo odgovoriti na pitanje zašto dječja participacija nije prepoznata u društvu, zato što ju ne razumiju i ne prepoznaju odrasli. U tom kontekstu vrlo je zanimljiva i važna jedna velika studija, zapravo jedna od prvih analiza dječje participacije u Hrvatskoj, koja je nastala pod okriljem UNICEF-a, Ureda UNICEF-a za Hrvatsku i koja nam je dala pregled stanja dječje participacije u Hrvatskoj. Pa će nam Ivana, koja je i jedna od autorica studije, reći što je to ta studija zaključila. Okay, dakle, ja ću samo kratko, neću puno, studija je dostupna, vjerujem da su i mnogi od vas čitali, neki vjerojatno i višekratno konzultirali. Dakle, htjeli smo vidjeti kako je stanje dječje participacije u Hrvatskoj i zaključili smo naravno da je normativno fantastično uređena. Dakle, vi vidite u svim pravilnicima, u svim aktima da se uvijek naglašava i u našoj još uvijek važećoj nacionalnoj strategiji za prava djeteta da se djecu mora uključiti, da djeca moraju participirati. Kada smo probali vidjeti koliko smo istraživali dječju participaciju, tu više nismo bili zadovoljni, nema puno istraživanja. Ja bih rekla sad da se to promijenilo, mi smo u međuvremenu dosta istraživački napravili. Propitivali smo se, budući da je jako važno, vi znate, svi nastavnici, učitelji, socijalni pedagozi, logopedi, socijalni radnici, psiholozi, dakle svi mi koji radimo u nekakvom prvom kontaktu, tim nekakvim zanimanjima koji se bavimo s djecom, posebno ove učiteljska zanimanja, trebali smo vidjeti koliko se zapravo na studijima govori o dječjim pravima, o dječjoj participaciji. I nažalost tu nismo došli do nekih lijepih rezultata. Ja vjerujem da se kroz ove zadnje revizije programa situacija unaprijedila, gdje zapravo se pokazalo da nemamo puno kolegija na našim studijima koji bi se bavili baš dječjom participacijom, što znači da nama zapravo ni studenti o tome ne uče, pa ne možemo se onda ni čuditi ako nam stručnjaci koji rade u praksi zapravo ne znaju participativno raditi s djecom. Pričali smo i o dobrim praksama, dakle, šta je sa dobrim praksama dječje participacije i onda smo shvatili da dobrih praksi ima. Evo, vaša Opatija i vaša PGŽ su jedni od tih primjera dobre prakse, međutim, oni su jako diskretni. O tome se ne priča, ti ljudi samo rade, ali nema baš ono da se može negdje javno, iako ja sad vidim kroz ovaj porast društvenih mreža, uočavam i tu jedan pomak na bolje, gdje se zapravo sve više, ja bih rekla, na neki komunikacijski način bliži mladima i djeci se dijele dobre prakse, što zapravo može biti izrazito inspirativno za ljude koji su tek negdje na početku svog razumijevanja svog puta, pa onda možda ne znaju od kud bi krenuli. Tako da nam je ta studija bila kao jedan zamašnjak, nakon toga smo radili istraživanje o participaciji djece u školi, to imate na stranici pravobraniteljice za djecu, sa nizom zanimljivih rezultata i onda naravno nastavljamo dalje i trenutno je upravo završila i čekamo zapravo da bude objavljena UNICEF-u studija o participaciji djece iz ranjivih skupina. Dakle, vi znate da zapravo određena ranjivost u statusu ili individualno isto tako može jako limitirati participaciju, jer naša istraživanja do tada su pokazala da zapravo je participacija, pogotovo u školi, vrlo neinkluzivna. Što znači, ako ste dobar učenik, i to po mogućnosti onaj izvrstan, ne samo dobar ili vrlo dobar, ako ste inače kompetentni, riječiti, možete se malo pogurati onako, da ćete jako dobro participirati. No, međutim, ako niste takvi, ako možda nemate baš dobre ocjene ili ste malo povučeni, vi zapravo nemate tolike šanse za participaciju. To nas je posebno zabrinulo uvezano za učenike koji možda imaju teškoće, probleme u ponašanju, nemaju tako dobar akademski uspjeh ili su recimo u skrbi, znači ne žive u svojim obiteljima. To onda znači da vam ta neka ranjivost koja može biti kolektivna, može biti individualna, zapravo umanjuje prakticiranje vaših prava. I onda smo išli za tim da participacija kao pravo je inkluzivna i ona mora takva biti i u praksi.
U zakonskom uređenju, ja i Arijana smo se domislili da bismo nešto rekli u zakonskom uređenju, pa Arijana, hoćeš ti kratko preletiti preko toga? Kratko i vjerojatno će vam mnoge stvari biti poznate, ali ipak prvo i osnovno, onaj najvažniji dokument je Konvencija o pravima djeteta. Mi imamo obvezu njena provođenja i ona je ona je po Ustavu iznad zakona i mi se možemo uvijek izravno pozivati na konvenciju i ako ti članci konvencije nisu ugrađeni u naše zakone. Međutim, što se tiče zakonskog uređenja, moramo zaista istaknuti da je ona jako dobro normirana i u normativnim, znači i u zakonima, i u pravilnicima, i u strateškim dokumentima, od europske strategije koja se preslikava i na našu nacionalnu strategiju za prava djece i tako dalje, u različitim kurikulumima i za predškolski odgoj i osnovno školstvo i tako dalje. U školama mi imamo predviđenu provedbu građanskog odgoja koji priprema djecu za građansku participaciju. Mi u školama imamo obvezno osnovana vijeća učenika koja se moraju sastajati i moraju brinuti o potrebama i pravima djece u školi. Osnivaju se i različita vijeća, poput županijskih vijeća, nacionalnog vijeća učenika u koje ulaze predstavnici učenika iz različitih sredina i škola. Međutim, jako je važno otvoriti pitanje poštuju li se doista te odredbe zaista u stvarnom životu i na stvaran način ili se radi o dobro napisanim pravilima koja se ne primjenjuju u praksi, već evo tako tu deklarativno postoje, pa se onda to vijeće učenika sastane 2 puta godišnje, pa eto tako raspravlja tek toliko da bi raspravljalo, a djecu se ne potiče da postavljaju pitanja, niti da sudjeluju u životu škole, nego se samo očekuje da jednostavno se to odradi zato što se odraditi mora. Čak i kada se dijete pita za mišljenje, često se događa da se dobivaju socijalno poželjni odgovori jer se djeca ne žele zamjeriti. Dakle, ne žele titrati jer misle da ako se zamjere da će onda imati problema u školi. Evo, to su sve nekakve informacije koje smo dobili baš od djece, ali i od odraslih nekih koji sa djecom rade. Kada se radi o drugim sustavima, poput zdravstva ili socijalnog sustava, također se može reći da su zakoni i pravilnici jako dobro definirali dječju participaciju, pa čak i u obiteljskom zakonu, i u kaznenom zakonu. Dakle, govori se i o pravosuđu koje je prilagođeno djeci. Ne može se reći da tu postoje neki problemi. Kada biste iščitali te zakone, možda rekli biste zaista ovdje je sve jako, jako dobro definirano i normirano. Moguće je zaključiti da zaista ti zadovoljavajući propisi čine jednu jako dobru podlogu, jer mi nemamo velikih potreba za promjenama tih propisa, ali ono s čim definitivno imamo problem je primjena tih zakona, tih pravilnika, primjena te normativne podloge. I zbog toga mislim da zapravo puno više snage i energije moramo utrošiti u to da se ono što je već napisano provede i u praksi. E sad, ta zakonska podloga, pa onda ova praktična nedorečenost, možda imamo problema i sa predrasudama i sa stereotipima. Ivana, možda da sada nastaviš, jesu li uopće djeca kadra donositi odluke ili su djeca samo djeca? Pa djeca jesu djeca, ali nipošto nisu samo djeca. Isto kao što su odrasli nisu samo odrasli. Dakle, tu ja sad ne bi govorila o tome. Međutim, ono što nam se pokazalo, to vi znate najbolje koji ste ovdje, to da djeci treba podrška odraslih, jednako kao što odraslima trebaju djeca. Mi zajedno činimo jedno društvo i ne možemo jedni bez drugih. Tako da mislim da je važno onda da se i mi odrasli osnažimo u boljem razumijevanju šta je to participacija, a to ponekad ovisi o nama samima. Znate, ja bi sad sve vas pitala koliko vi participirate u svom školskom vijeću, u svom gradskom vijeću, u svojoj zajednici, da ne kažem ono pitanje koje se ne pita izlazite li na izbore, kakva je tu razina participacije. Dakle, ja mislim da i mi moramo vidjeti koje su
nama nekakve, u kojem smo mi svijetu odrastali. Ja mislim da je to važno, mi koji smo sada odrasli, kako je bilo onda kad smo mi bili djeca? Ja kad sam bila dijete baš se i nije poticalo previše, više se poticala poslušnost. Mi smo danas malo otišli negdje drugi s paradigmama odgoja, ali nismo se možda baš najbolje prilagodili tome. Tako da je to uvijek jedna fina dinamika suživota, ali to svi koji radimo s djecom i s ljudima, ako hoćete, jako dobro znamo. Tako da mislim da je važno da i odrasli obrate pažnju na sebe i da kaže ok, možda se ja moram malo više educirati, možda moram vidjeti kako ću pristupiti. Ono što je jako važno u radu s djecom je odnosna dimenzija i to nam djeca će uvijek kažu. Dakle, jako je važno kako ćemo im pristupiti, da li to radimo ono što je Jesper Juhl govorio s pozicije ravnopravnog dostojanstva, gdje znamo da nemamo istu moć, jer nemamo, jer vi kao stručna suradnica, župan, nastavnik, definitivno imate veću moć, tu se nemamo što sporiti, ali možemo se biti ravnopravni u dostojanstvu. Mogu vas lijepo poslušati, možete vi mene poslušati, možemo se to iskomunicirati. Dakle, ja bih rekla da cijela jedna paradigma odnosa i komunikacije, kad ju promijenite u nastupu i prema djeci, ali i na ovoj vršnjačkoj razini kolega, onda možemo početi razvijati nešto što je participativna kultura, a to je da zaista vrednujemo sve društvene grupe i glasove koje čujemo. I opet vam naglašavam, ne govorimo o ostvarivanju želja, nego govorimo o tome da možemo reći što mislimo, promisliti i uvažavati jedni druge. Dakle, to je temelj svih prava, ne samo participacije. Tako da mi više ne dužimo, ovo sve što mi sad govorimo je zapravo podloga ovome kako su nastale smjernice. Antonija, ako bi ti meni dala to dopuštenje, ja bi šerala taj dokument. Vidim da si ti šefica, a ja onda ne mogu podijeliti dokument, pa please daj mi dopuštenje. Evo ga da vidim, ne mogu još uvijek. Ja ću s vama podijeliti, ok, pa da vidite kako te naše smjernice izgledaju. Vi si ih naravno možete poslije otvoriti na UNICEF-ovoj su stranici, možda će vam i Sanja i Antonija i poslati link. Dakle, ovo je nastalo temeljem našeg promišljanja, razmišljanja i dugogodišnjeg rada. Shvatili smo da bi bilo dobro da imamo jedan dokument, instrument koji ćemo onda moći široko podijeliti, a koji vrlo kratko, ali bitno kaže šta je to dječja participacija, zašto je važna i kako uključiti djecu u tome. Dakle, Arijana i ja smo autorice, ali naravno to je jedan zajednički rad Savjetodavnog odbora za dječju participaciju koji uključuje 6 djece od ukupno 15 članova. Dakle, to je ono isto o čemu vam govorim. Vi morate dati, ne imati jednog dijete kao člana, vi morate imati više djece da bi se glas djece čuo, da bi se on mogao uvažiti. Dakle, ne ići na formu, nego ići na suštinu. Tako da su naši mladi članovi zaista dali jedan izniman doprinos, a jedan od njih je naravno i naš Jan Galić, a on je što je morao otići. Dakle, ovako nekako izgleda taj dokument, to su dakle smjernice za kvalitetnu participaciju, dakle htjeli smo naglasiti da ima svakakve participacije, ali mi se naravno zalažemo za onu suštinsku i kvalitetnu. I u prvom dijelu on definira zapravo što je to dječja participacija i tu se pozivamo i na nekakva načela koja su zapravo načela koja su prisutna na razini cijele Europe, pa ako hoćete i svijeta, dakle gdje god se primjenjuje UN-ova konvencija. Zatim smo stavili vidite s ovim megafonom, stavili smo par glavnih točaka koja mislim da su iznimno važne. Prije svega da je dječja participacija proces, a ne događaj. Dakle, ako od toga radite šminku i događaj, onda zapravo nemate suštinu. Drugo, da je jedino smislena ako ide kroz odnos i kroz dijalog. Dakle, ne govorimo sad mi o nekakvom, često to odrasli kažu, šta će to sad biti neka vladavina djece. Ne, u društvu jedino možemo zajedno živjeti i onda imamo tu suradnju i komunikaciju. Ono što je još jako važno je da je participacija pravo, ona nije obaveza. Dakle, tu isto moramo paziti da se nikoga ne forsira, da se nikoga ne pritišće i da budemo etični u primjeni tog participativnog načela i tih participativnih prava i da brinemo o djeci i da brinemo da je njihova participacija sigurna. Kad govorim sigurno, to mislim na to kad se djeca izlože i kažu što misle, a složit ćete se svi odrasli sa mnom da se nije uvijek lako izložiti i stvarno reći što misliš, dakle onda moramo paziti da to bude sigurno za djecu. Djeca su nam u istraživanjima rekla, ok, ali ako ja kažem što mislim, onda će se neko naljutiti na mene ili možda neću dobiti dobru ocjenu ili možda će ne znam šta se dogoditi.
Dakle, naša je dužnost i da učinimo tu participaciju zapravo za djecu sigurnom. Gdje sve djeca mogu participirati, time smo se dugo bavili i u čemu sve mogu sudjelovati. Dakle, naravno, oni mogu sudjelovati i najviše participiraju u svojim obiteljima i to djeca vrlo jasno ističu. Dakle, u svojoj obitelji najviše se poštuje moje pravo, naravno, ovisno o obitelji. Imate i djece, pogotovo one koje ne žive u vlastitim obiteljima, kojima je, nažalost, taj dio najviše i uskraćen. Djeca mogu participirati u javnim ustanovama, djeca mogu participirati u lokalnoj zajednici, ali mogu i na nacionalnoj razini. Samo uvijek kad uključujemo djecu moramo paziti da to nije jedno dijete i 40 odraslih, pa da onda se mi svi okrenemo i slušamo glas tog izloženog jednog djeteta, nego da to bude više djece, da djece ima puno i da to bude inkluzivno, da mi zaista čujemo glas različite djece, a ne možda samo neko ko je jako dobar u školi, pa onda je jako dobar i u tome što misli. Jer potrebe tog djeteta nisu iste kao potrebe neke druge skupine djece. Kad smo se pitali zašto djeca trebaju participirati, zato što je to njihovo pravo. Tu zapravo više nismo radili neku dilemu oko toga. Participacija je temeljno građansko pravo za sve ljude, a djeca jesu ljudi. To često sa svojim studentima pričam. Kad se o ljudstvu priča kao nečem što nastupa od 18. godine, ali zapravo djeca imaju svoje prava onog trenutka kada se rode, naravno, kao i svi drugi. Participacija je važna zato što se tako pripremamo za odraslu dob i zato što se tako na posljedku zalažemo za nešto što nam je važno i u dječjoj dobi. Ali ako djeca imaju više iskustva participiranja u djetinjstvu, veća je šansa da oni budu i aktivni građani kad odrastu. Ako nemaju ta iskustva, jako mali broj njih se onda uključuje u neke druge možda političke ili neke druge građanske inicijative i slično. Ovdje smo dali i nekakve preduvjete za uspješnu participaciju djece i ovdje ćete vidjeti kad budete čitali, išli smo na to da zapravo to bude jedna pomoć svima vama u struci, tamo u praktičnom radu s djecom i mladima. Poslije su dani neki vrlo praktični savjeti kako možda da početno organizirate svoj rad. Ali ovdje bi vam samo voljela skrenuti pažnju na 3 segmenta participacije. Jedna je zakonska, jer se to mora. Druga je moralna, jer mi tako osjećamo i želimo i mislimo da sve društvene grupe trebaju participirati. A treća strana vam je praktična, zato što kad imate glas djece i kad djeca kao korisnici nekih naših usluga sudjeluju, imamo šansu postati bolji i prepoznatljiviji. Pa ajmo se ne pitati zašto baš grad Opatija ili grad Velike Gorice ili grad Zabok, kako sad govorimo, tako iskaču možda od nekih drugih, a ima puno gradova i općina u Republici Hrvatskoj. To je zato jer praktično je prepoznata vrijednost dječjeg glasa i dječje participacije. Ovdje smo zapravo govorili o tome, a tome sam vam već rekla da je važno da bude inkluzivna, dakle da uključimo svu djecu koja žele participirati, posebno ona čiji se glas inače rijeđe čuje, kao što su djeca u skrbi, djeca s teškoćama, djeca migranti, djeca s problemima u ponašanju, djeca u zdravstvenom sustavu, u pravosudnom sustavu, mogli bismo sada jako puno tu različitih kategorija reći i naravno pripremiti takve načine komunikacije koji će biti prihvatljiviji različitim skupinama djece. Jer nekima od nas ide ovo ovako i na Zoomu i aktivno i predstavljanje i pričanje, neki nisu ti tipovi. Mi kad radimo i kad hoćemo uključiti sve, onda naravno možemo imati različite kanale participacije. Neko će poslati mail, nekome će biti važno samo da je sudjelovao i slušao nešto. I dakle, to je isto nešto na što moramo paziti. I vrlo je važno uvijek pripremiti uvjete. Djeca neće participirati samo tako, osim jako rijetkih. Mi odrasli smo ti zajednice, stručnjaci, ravnatelji koji im zapravo za to radimo uvjete, ali za to nam isto treba i organizacija i planiranje resursa. Kad govorim o planiranju resursa, onda govorim i o svim vama entuzijastima koji ste u školama, u gradskim upravama, u DND-ovima, u različitim udrugama koji to možda radite iz onog vašeg moralnog uvjerenja da je to važno. Međutim, ako jedna zajednica hoće da to profunkcionira i da zaista sve društvene grupe budu uključene, onda zajednica mora u to uložiti neke resurse
Dakle, u to da zna ko će mentorirati tu djecu, kako ćemo ga educirati, gdje će se djeca okupljati, kako ćemo to obaviti i obično onda i priložiti tome čak i neke financijske resurse, što obično bude ponekad i najveći problem za nešto. Priprema osim ovih organizacijskih uključuje naravno pripremu mentora odraslih koji je jako važno, ne možda da se toliko educirate koliko da pričamo o tome što su dječja prava, kako ih razumijemo, kako su ona zapravo uvezana, jer ona jesu uvezana sa ljudskim pravima, sa građanskim pravima i šta mi to hoćemo. I naravno onda priprema djece kroz dobro informiranje, kroz informiranje tome gdje i kako mogu participirati, kroz to da ih osnažimo da se njihov glas čuje. I ovaj zadnji dio, ono što sam vam govorila, zapravo sažima sve nekakve praktične savjete koji vjerujem da vam mogu biti korisni bilo gdje da radite. U udruzi, u vrtiću, u školi ili možda u nekakvom gradskoj lokalnoj samoupravi. Pokušali smo zajedno s djecom vrlo sažeto reći šta su ključne stvari na koje bi se onda trebali obratiti pažnju. I tako smo zapravo propisali na neki način, ne propisali, nego ovako u buletima stavili i kakva da bude omjer djece i odraslih, i kakva bi trebala biti komunikacija i kako je zapravo i nama odraslima onako da se malo prilagodimo, da koristimo i neke alternativne komunikacijske kanale, ne samo ono što je nama lako, nego da zaista možda i mi ponekad sudjelujemo u nekim sastancima koji od nas zahtijevaju malo veću prilagodbu. Zamislite kako je djeci kad sudjeluju na našim sastancima koji su i nama naporni i dosadni, a i čitaju radne materijale koji su i nama vrlo opsežni, na nama je da zapravo to isto prilagodimo okruženje, da svi možemo dobro sudjelovati. Ono što na razini ovih, ja bih rekla, javnih i lokalnih uprava, samouprava i slično je važno, je isto to da se omogući zapravo djeci susret sa donositeljima odluka na svim razinama, kako bi imali šansu vidjeti da smo mi svi ljudi od krvi i mesa i da imaju šansu reći nekome što bi htjeli da se promijeni i da vide da taj mehanizam može funkcionirati. Tako će i kao građani, odrasli građani, moći zapravo to napraviti. Tako da evo, ovo su nekakve naše smjernice koje smo uz pomoć našeg savjetodavnog odbora napravili, koje mi volimo vjerovati da će vam biti možda dobar materijal ako startate ili ako ste već iznapredovali u procesu pa se hoćete možda malo refreshati, ali svakako ih podijelite možda i s vašim kolegama koji se još nisu bavili dječjom participacijom ili bi možda htjeli u svojoj organizaciji, školi povećati razinu dječje participacije. Mi vjerujemo da ovdje nekako za prvu razinu zapravo je sve pripremljeno. Mi naravno sad pripremamo već i druge smjernice, ali o tome ćemo vam nešto malo kasnije reći. Evo ga, Arijana, hoćeš još malo popratiti ovo što sam ja predstavila? Pa da, evo možda samo zaključno, mislim da su ključne stvari rečene. Ono što možda bi zaključno željela kao neku poruku reći, da što bi trebali napraviti i u ovom nekom širem i u onom užem pojedinačnom smislu. Naime, već smo nekoliko puta čuli pojam ozračja ili kulture dječje participacije, filozofije uopće prihvaćanja dječje participacije. Dakle, u tom širom smislu logično je da je potrebno stvarati ozračje koje prihvaća dječju participaciju kao vrijednosnu filozofiju u društvu, kao društvenu vrijednost, kao kulturu ophođenja i to od obitelji, vrtića, škole, zajednice. Tu kulturu naravno stvaramo svi mi. Na osobnoj, na profesionalnoj razini ideja o uvažavanju i poštovanju svakog djeteta trebala bi zapravo biti utkana u sve ono što radimo. Što se tiče užeg smisla djelovanja ili nekog tog praktičnog poduzimanja aktivnosti koje će jačati dječju participaciju, prilike su zapravo otvorene svugdje. Svugdje gdje su djeca i gdje su odrasli koji s djecom rade. Čuli smo od Ivane rezultate analize o stanju dječje participacije u Hrvatskoj i tu se često se moglo čuti koliko je potrebno poučavati, koliko je potrebno educirati odrasle u različitim sustavima, kako od visokoškolskog obrazovanja koji priprema buduće stručnjake za rad s djecom, tako i za sve one koji rade već u sustavima koji se bave djecom, od odgojno-obrazovnog sustava, sustava socijale, zdravstva, pravosuđa,
pravosuđa, ministarstva unutarnjih poslova i tako dalje. Svugdje gdje su ljudi koji rade s djecom, potrebno je integrirati različite programe edukacije. I ono što je važno da ova deklarativna razina, ova propisana, normativna, konačno treba izaći sa svoje propisane forme i ući u praktičan život, mora postati operativna i primjenjiva, svima nama bliska, svima drugim odraslima bliska i naravno djeci bliska. Dobre prakse su već spomenute, čine se pozitivni pomaci, doista je stanje puno bolje nego prije 10-ak godina, tome zaista svi svjedočimo, a mislim da bi Ivana mogla za kraj doista i najaviti neke projekte i neke programe koji će još više, sigurna sam, utjecati na poboljšanje stanja dječje participacije u Hrvatskoj. Hvala Rijana. Evo, ja se zapravo nadam da se mi ne družimo zajedno. Sad ću vam reći zašto. Zato što mi pripremamo trenutno Arijana i ja smo članice nekoliko radnih skupina, kao i kolegice naše iz DND Opatija. Dakle, prije svega pri Uredu pravobraniteljice za djecu pripremamo kurikulum za poučavanje dječjih prava i participacije. Dakle, napravit ćemo jedan kurikulum sa temama, a onda ćemo nastojati raspisati i neke radionice po različitim segmentima, od studenata, djece, profesionalaca, o tome šta bi morali učiti o dječjim pravima i dječjoj participaciji, pa možda se sretnemo negdje po pitanju predstavljanja tog kurikuluma. Uskoro, velim, trebala bi ići i predstavljanje studije participacije ranjivih skupina djece, gdje smo mi zamolili mlade iz NEF-a i Eurochilda, ali zamolili smo i mlade od DND Opatija da budu promotori istraživanja. Dakle, tu bismo htjeli da djeca zapravo promoviraju poruke istraživanja na način onoga što oni smatraju da je ključno i da zapravo tu zajedno s nama odraslima kreiraju šta će se dogoditi u budućnosti. I još jednu stvar imam za koju ću vas sve vrlo aktivno zamoliti, Antonija i Sanja će vam proslijediti link, da podijelite sa djecom i mladima. To je, radimo sad sljedeće smjernice za sudjelovanje djece na radnim sastancima, radnim grupama i savjetodavnim odborima. Dakle, kako da se mi odrasli djeca pripremimo za takvu participaciju mladih. Dakle, kakav prostor, kako da omogućimo, kakvi su materijali, koje su metode. I tu nam najviše zapravo pomažu mladi iz savjetodavnog odbora, ali napravili smo jednu kratku anketu o iskustvima sudjelovanja mladih u tim radnim tijelima, savjetodavnim sastancima i imamo linkić koji bi vas zamolili da podijelite sa vašim učenicima, djecom iz susjedstva, djecom iz udruga, jer želimo zapravo vidjeti kakva su njihova iskustva i onda na temelju onoga što nam oni kažu kreirati te smjernice. Dakle, mi pokušavamo stalno živjeti tu svoju ideju participacije i sve što radimo izrazito participativno. To ponekad je duži put, ali je uvijek mnogo bolji put. I zaista ja vam ne mogu reći koliko je to obogaćujuće za mene kao bivše dijete, kao sadašnju odraslu osobu koja se bavi participacijom i kao mamu na posljedku koja odgaja jednu djevojčicu za koju želi da participira. Dakle, put je duži, ali mnogo bolji i sa puno kvalitetnim ishodima. Tako da nadamo se da ćemo negdje u drugoj polovini godine imati te smjernice za koje vjerujem da će vam biti dobre kad pripremate uključivanje djece u nekakve sastanke, u izradu lokalnih strategija i slično, jer ćemo po prvi puta zapravo se baviti time kako to napraviti na smisleni način, a ne samo da je dijete tamo pa da sjedi i da dobi iste one velike papire kao i mi i da se u tome ne može snaći. Ali da bismo to napravili kako treba, zato smo prvo pozvali djecu i mlade da s nama podijele svoje iskustva i svoje sugestije s tim u vezi. Tako da mi stalno nešto se bavimo ovom dječjom participacijom, pokušavamo se osnaživati, educirati i zaista mogu reći već da nas sad postoji u Hrvatskoj jedna velika mreža ljudi koji zapravo ustrajno na tome rade. Ja vjerujem da i vi svi koji ste danas došli ste dio te mreže i vjerujem da zapravo za godinu dana već kad ćemo pričati ćemo govoriti o mnogim još boljim ishodima i za 10 godina da ne govorim. Vjerujem da će situacija biti još mnogo bolja i da više nećemo uopće postaviti pitanje zašto bi djeca trebala participirati. To će postati izlišno pitanje. Tako da hvala vam svim kolegama i kolegicama što ste nas pozvali i evo želimo vam lijepu participaciju, kvalitetnu participaciju i nadam se da se negdje vidimo uživo jer onda je nekako komunikacija mnogo spontanija.
Evo, back to Antonija, što bi se reklo. Hvala vam puno, Arijana i Ivana. Hvala na prezentaciji ovih smjernica. Sada, evo, ja bih htjela reći, kako sam i sama bila članica Dječjeg foruma Društva Naša djeca Opatija, danas sam jedna od voditeljica Dječjeg vijeća i Nacionalnog Euroča od Foruma Hrvatske. Zaista iz prve ruke znam koliko je važno da djeca mogu glasno i jasno reći sve što misle, a da ih odrasli pri tome saslušaju i da njihovo mišljenje bude, osim saslušano, da se stvarno čuje. Pohvaljujem ove smjernice koje će biti putokaz svima nama koji radimo s djecom i za djecu. I evo, sada smo predvidjeli nekih 15 minuta za raspravu, razmjenu iskustava. Ukoliko netko ima neke komentare, nekakva pitanja vezana za smjernice, evo sad je podiv vaš, tako da slobodno se možete uključiti. Ukoliko nema, ja ću vas sada zamoliti, u chat ću poslati jedan link koji ćete vi kliknuti. Evo samo sekundu, moram ga ažurirati. Evo ga, sada ću podijeliti ekran da vidite i kod na ovaj link. Samo sekundicu. Kako biste mogli odgovoriti na jedno pitanje, pa možda možemo u sklopu tog pitanja malo prokomentirati današnji susret. Evo, kod vam se nalazi, sad će biti ovdje prikazan. Evo ga. Znači, u chatu vam je poveznica na koju trebate kliknuti i onda upišete ovaj kod i odgovorite na postavljeno pitanje i onda ću ja opet podijeliti ekran da vidimo što ste odgovorili. Jeste li uspjeli? Antonija, kažu da se ne vidi poveznica. Evo, ponovno šaljem. U chatu je, imate ovdje na fotki isto. Vam radi sada? I dalje vam nije vidljiva. Pa možda da kažeš pitanje na glas, pa možda bi se neko javio. Može onda... Ako tehnika nešto ne štima. U redu. Evo ga, znači pitanje je na koji način vi ostvarujete dječju participaciju u vašoj lokalnoj sredini? Pa evo, ima li se neki dobrovoljac da bi se možda javio? Na koji način doprinosi ostvarenju dječje participacije u svojoj lokalnoj sredini? Pa eto, ja ću samo onda ovako, kad se niko neće javiti, reći da evo, 1992. godine je Savez društava Naša djeca krenuo sa edukacijom prvih voditelja za dječje forume, a to je bio jedan od prvih oblika dječje participacije u Hrvatskoj. 1994. godine smo mi u Opatiji osnovali prve dječje forume, iz kojih su eto 2000. godine na inicijativu grada i osnovne škole i svih zajedno izraslo i naše dječje gradsko vijeće. Evo. Ja znam da su ovdje sa nama i kolegica s Malog Lošinja koja isto tako ima vrlo aktivno dječje vijeće, ali se ne želi javiti valjda. I znam da puno rade. Malo nas je sad ova korona omela, ali inače imamo dosta
tako velike ambicije za i program dječjeg vijeća koji su na početku godine još nekako osmislili i imamo svoj budžet isto gradski. Tako i sad još puno mladih mi se javilo da žele sudjelovati u našem radu, što me isto jako veseli, da ne ostanemo mi stariji samo aktivni. Tako da, evo, ja sa puno radosti i neke ovako lijepi gledanja u budućnost gledam na ovaj program. I evo, nadam se da će i ova korona proći, pa da možemo te sve prepreke koje nam prepreke fizičkog sudjelovanja i susreta prebroditi. I evo, neke od tih programa ovako individualno provodimo, ono što je Dječje vijeće usvojilo, ali kažem, to nije baš ono što želimo. Da, djeca imaju jako lijepo uočavanje problema u gradu, oni koji se njih tiču, ali i koji se tiču grada. I mislim da naša gradska uprava, zajednica jako sa ozbiljnošću prihvaća njihove prijedloge. Neki su već realizirani, kao recimo uređenje nekoliko dječjih igrališta i dalje se nastavlja, u tome nismo stali na tome. Pa recimo taj rad međusobne suradnje i pomoći ugroženim skupinama djece i njihovim obiteljima, zatim racionalno korištenje hrane i razumjeti, tako mislim puno tih aktualnih stvari koje su oni naznačili i koje je gradska lokalna zajednica dobro prihvatila i stavila u svoje programe realizacije. Eto, puno hvala Sanji koja nas uvijek podržava. Evo, najavljujemo se sa jednom novom mladom ekipom, ako nas prihvate, čim se prilike poboljšaju, da posjetimo DND Opatija i da još malo razmijenimo iskustva i da nam oni još pomognu u razvoju baš dječjeg foruma. Imali smo, mislim, jedan lijepi projekt međugranične suradnje, što nam je vodila jedna kolegica Dunja Pjević, ali ona je išla na Novi Zeland, pa smo je izgubili. Uglavnom, ovi sve mladi koji su jako aktivni, pozitivni, imaju smisla za kvalitetnu organizaciju. Oni neki puta nas napuste, ali dobro, uvijek dođe neko novi. Tako da nadamo se da imamo svjetlu budućnost. Hvala vam. Hvala Jadranka, a ja sam, kao što znate, nacionalni koordinator dječjih vijeća, ali evo imam jednu sliku, ajmo reći širu, što to sve mi imamo u našoj Primorsko-goranskoj županiji, koje oblike aktivnog dječjeg sudjelovanja, pa evo možemo reći da, ne znam, osim Dječjeg gradskog vijeća imamo i Dječje gradsko vijeće u Delnicama, Lošinju, Cresu, zatim na Rabu imamo Dječje gradsko vijeće i u Crikvenici. Imamo vrlo jako i dobro razvijen projekt Građanin u školi u Čabru, a onda u ostalim sredinama imamo dječje forume kao što su Ravna Gora, kao što je Vrbovsko, kao što je Lovran, a onda vam imamo naravno školska vijeća o kojima ste pričali, koja su više ili manje kako gdje aktivna, zavisi od škole do škole. Eto. Ja bih samo rekla u ime Crikvenice da isto imamo Dječje gradsko vijeće, imamo Dječjeg malog gradonačelnika, isto malo sad zbog korone imali smo tako možda samo pokoji virtualni, nisam ja voditelj, tu smo pedagoginja Draženka iz škole Vladimira Nazora prisutna i ja iz škole Zvonka Cara. Naravno da te aktivnosti su usko vezane uz te dvije osnovne škole koje imaju svoja, znači vijeća, inače školska mala vijeća, a ovo je jedno gradske koje okuplja predstavnike i glazbene škole i naših škola i mislim čak i predstavnike vrtića. Imamo redovno povodom dječjeg tjedna i pitanja i susrete s gradonačelnikom i dalje sve aktivnosti koje su potrebne. Evo toliko.
Odlično, hvala vam. Želi li se još netko uključiti? Evo Jasminka u ime grada Crikvenici zahvaljujem Julijani da je ukratko rekla na koji način provodimo mi participaciju djece. Možda društvo Naša djeca nije ovdje nazočno s nama, ali oni nam također pomažu u tom radu i koordinacija je dobra, a uglavnom se provodi na način da imamo te sastanke između gradonačelnika i predsjednika gradskog vijeća i dječjeg vijeća, s time da nažalost prošla godina moramo reći da toga nije bilo. Škole su u vrijeme dječjeg tjedna provele među djecom, odnosno u razredima, mislim da u to vrijeme je bila online nastava, pa je bilo nekih pitanja od djece koje su onda škole nama proslijedile i na koje smo mi pokušavamo ono što je moguće uključiti u programe, a ono što ne možemo uključiti iz različitih razloga djeci objašnjavamo kako, zbog čega. Eto, toliko od nas. Hvala vam puno. Evo sad smo vidjeli u chatu da ste isto napisali na koji način. Da. Odlično. Hvala. Ima li još netko tko bi želio podijeliti neko svoje možda iskustvo ili viđanje dječje participacije i ostvarenja? U redu. Ukoliko nema, ja bih se htjela zahvaliti u ime Društva Naša djeca Opatija. Hvala vam svima koji ste bili danas sa nama. Hvala našim dragim prijateljicama i suradnicama Ivani i Arijani. Hvala Primorsko-goranskoj županiji na pomoći i podršci u organizaciji našeg Zoom sastanka. Hvala našim Istoku i Janu. Dozvolite mi da budem tako slobodna pozvati vas da nas pratite na našim stranicama Društvo Naša djeca Opatija, gdje ćemo tijekom cijele godine objavljivati zanimljivosti o radu našeg dječjeg gradskog vijeća grada Opatije. Biće nam drago ako nam se pridružite i na većim događanjima koje pripremamo s djecom u povodu našeg 20. rođendana. Ugodan vam dan, lijep pozdrav i vidimo se na obljetnici. Hvala vam. Doviđenja. Doviđenja.